Prije 5 godina preuredili smo sobicu za 2 curice. Kako manja na jesen kreće u školu, potrebno je osmisliti funkcionalniju sobu, obzirom da sadašnji raspored ne odgovara novim potrebama. Krevet na razvlačenje koji zahtjeva skladištenje posteljine i svakodnevno slaganje nije više najfunkcionalnije rješenje. Imamo na raspolaganju 10 kvadrata i nekoliko zahtjeva koje moramo ispuniti. Osigurati 2 kreveta, 2 radna mjesta i zadržati ormare. S obzirom na širinu sobe, jedina mogućnost nam je smjestiti krevet na kat i umjesto dosadašnjeg stola izraditi novi cijelom dužinom zida. Jedan dio stola bit će nešto plići zbog samog radijatora, a ovoga puta ćemo, suprotno standardnim šarenim dekorima za dječje sobe, izraditi modernu monokromatsku varijantu sa zanimljivim blokom za spavanje. Prema definiranom tlocrtu i iscrtanom namještaju koji ćemo izraditi po mjeri, definirat ćemo materijale i razraditi detalje koji će obogatiti prostor. Soba je ispražnjena i čeka na preuređenje. Mladene, ovaj puta uređujemo jednu dječju sobicu. U stvari je nešto malo netipično zato što se radi o sobici za djevojčice, ali hoću crni iveral. To je možda malo drugačije, ali znaš što me to jedino muči? Zato što crni iveral, u principu bojim se da bi ostale packice na njemu. Ali, ne mogu da čekam da završiš. Naš novi crni mat, 5 mat, je potpuno otporan na te packe. Kako se kaže, fingerprint free. Znači, neće ništa, budući će cure dirat po tome, ništa se neće vidjeti. Evo da ti ga pokažem. Odlično, zato što u stvari mi baš treba krevet biti na kat i onda me to muče da će se stalno penjati. Super, da. Evo, to je taj crni mat. Evo, vidite, ovdje već je dugo tu kod nas u izlogu i nikakvih packi nema. Super, odlično. A plus, mat je posljednji trend. Tako da, dve stvari smo riješili. Dakle, prodano. Dobro. Sad bi još trebala za stol bijeli isto iveral. Imamo isti takav Isto materijal. mat. Fantastično. I s tim bi ga ja voljela kantirati u principu sa crnim kantom, da napravimo da malo povežemo kreveti. Ali isto bi onda crni mat, tako da to sve bude kombinacija. Da, mislim da će to biti jako dobra kombinacija. Evo sad ću ti ja samo ovdje ostaviti sve te nacrte. Dobro. Uglavnom, i cure će se sigurno penjati cijelo vrijeme i neće biti packi, svi ćemo biti sretni. I možemo snimiti nakon mjesec dana da vidimo da li stvarno su packe ostale. Može. Materijali su naručeni i nakon 2 tjedna namještaj je gotov pa krećemo s montažom. Soba je ispražnjena i stižu nam novi komadi od mat iverala. Ovaj materijal idealan je za one koji vole tamne nijanse, a boje se održavanja. Pokraj svakog kreveta smjestit ćemo i noćnu lampicu. Namještaj je montiran, crno-bijela kombinacija koja sada djeluje hladno. Nakon oslikavanja i naftalinih zavjesa ostavit će potpuno drugačiji dojam. Temu za zidove dogovarali smo s curama, no umjetnička sloboda dati će svoje. Stare vješalice mijenjamo efektnijim u crvenoj boji, koja će nam biti akcent u prostoru i razigrati ovu crno-bijelu varijantu. Ivana, roloi idu po cijeloj dužini, kako smo se dogovorili, kako su zavjese ispale? Zavjese su odlične. Bojom i stilom zavjesa pratimo crno-bijelo uređenje sobe. Vodilica ide po cijeloj dužini kreveta, tako da će ova imati potpuno svoj intimu, ova curica, a ova gore će imati... Također, zbog tehničke situacije ovdje smo se odlučili na lučnu vodilicu, tako da će i gore biti dekor i svaka djevojčica će imati svoju intimu. Super, idemo na posao. Kako mlađa sestra često ide spavati ranije, tkaninama ćemo omogućiti pregrađivanje prostora, kako bi starija mogla u miru pisati zadaću. Obzirom da je razlika između dvije sestara čak 8 godina, posao neće biti nimalo lak. No, koristeći nekoliko vrsta motiva, nadamo se da ćemo usrećiti obje. Zidovi su gotovi, dolaze posteljina i detalji koji prate boje sobe.
Kad smo krenuli s uređenjem ove sobe, glavna nam je ideja bila stvoriti netipičnu žensku dječju sobu. Bez ružičaste, bez princeza i pri tome zadovoljiti djevojčicu od 6 i 14 godina. Korištenjem crne i bijele stvorili smo osnovu koja djeluje otmjeno. Crveni detalji sve su to obogatili, a odabir kvalitetnih materijala osigurao je luksuzan izgled koji smo razigrali Anitinim oslikavanjem. Ormari su zadržani, 2 radna mjesta i 2 kreveta su osigurana. Nastojali smo svakoj djevojčici omogućiti njezin kutak, ali i stvoriti ugodnu zajedničku prostoriju u kojoj će obje rado boraviti.